Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Oni koji bolje znaju hrvatski jezik, koji znaju njegovu normu, to jest pravila, po kojima hrvatskim jezikom govorimo i pišemo, osobito kada je riječ o hrvatskom standardnom jeziku, oni nas ponekad ispravljaju i kažu nam nije pravilno ovako, nego je pravilno onako. Naprimjer, mi kažemo gdje ideš večeras, a netko nam kaže kamo ideš večeras. Nije pravilno ovo gdje ideš večeras. Tko nas ima pravo ispravljati i je li onaj koji nas ispravlja ujedno i bolji poznavatelj hrvatskog jezika? S obzirom na to da je, kada je riječ o jeziku, riječ o vještinama kojima ovladavamo, to su slušanje, govorenje, čitanje i pisanje, kao i bilo kojom drugom vještinom ili djelatnošću, nemamo određeno vrijeme u kojemu bismo tim vještinama ili djelatnostima ovladali, a da poslije njima ne trebamo nastaviti ovladavati. Tako da je jedan od načina kako možemo trajno ovladavati hrvatskim jezikom u govorenju i u pisanju i biti bolji u govorenim i u pisanim tekstovima jest i to da dopustimo drugima da nas ispravljaju i da nam to što nas oni ispravljaju bude poticaj za to da sami provjerimo je li ono na što su nas oni upozorili pravilno i trebamo li onda u svom govorenom ili pisanom tekstu nešto i promijeniti. Pretpostavka je da, i obično tako najčešće mislimo, da oni koji nas ispravljaju znaju puno više od nas. Ne moraju znati više, nego u tom dijelu u kojem su nas ispravili, oni najvjerojatnije znaju to pravilo koje je, eto, nama zbog nekog razloga promaknulo. U svakom slučaju vrijedno je, važno je provjeriti je li ono na što nas je netko upozorio uistinu ispravno, odnosno je li taj oblik koji nam je on predložio da upotrebljavamo umjesto onog koji smo mi upotrijebili zaista ispravan. Dakle, oni koji nas ispravljaju ne moraju nužno biti jezični stručnjaci, oni mogu biti upoznati s nekim pravilima koje mi ne znamo i željeti nam da i mi to usvojimo, da mi poboljšamo svoj govor i pismo i da time bolje ovladamo općenito jezičnom kompetencijom. Negdje na društvenim mrežama sam pročitao, često se javlja taj komentar, kako on mene može ispravljati kad on ni sam ne zna, ili ispravio me jedno, a nakon 3 rečenice on je sam pogriješio. Svatko ima pravo na pogrešku, svi činimo pogreške i ono što je sigurno to je da ne možemo nikada u potpunosti ovladati, doći do savršenstva u govorenom i u pisanom tekstu, a da apsolutno ništa ne bismo trebali popraviti, promijeniti, učiniti jasnijim, razumljivijim ili više usklađenim s gramatičkom i pravopisnom normom. Tako da svi imamo pravo na pogrešku i ne bismo smjeli, ako nas je netko ispravio i poslije smo utvrdili da je to bilo dobro, dakle da je ta intervencija uistinu bila dobra, da nas je trebalo ispraviti, bez obzira na to što osoba možda poslije griješi u nekom drugom gramatičkom ili pravopisnom obliku, ne bismo smjeli obezvređivati tu osobu, nego biti zahvalni na tome kada nas netko ispravi. Naravno, ono o čemu trebamo voditi uvijek računa jest da način na koji ispravljamo bude primjeren. Naravno da to ne smijemo činiti tako da obezvrjeđujemo drugu osobu, da je omalovažavamo, da ističemo njezino neznanje, nego na jedan pristojan, kulturan, uljudan način je upozoriti na neku pogrešku i svatko bi nam trebao biti zahvalan na tome.